Koja igra se često pojavljuje u seriji, a glavni likovi vole je igrati? Koji lik se boji razgovarati s djevojkama, osim ako nije pod utjecajem alkohola? Na što je Howard alergičan? Traži se naziv filma u kojemu glumi Penny. Kako se zove popularna znanstvena emisija koju vodi Sheldon? Koje je u seriji Sheldonovo puno ime i prezime? Kako se zove posljednja epizoda serije? Koji je nadimak koji Amy koristi za Penny u početku njihova prijateljstva? Na koji je način Sheldon upoznao Amy? Howard i Amy zbližili su se zbog zajedničke ljubavi prema kojemu pjevaču? Koja je od ovih zastava službena zastava stana Leonarda i Sheldona? Iz koje je savezne države Penny izvorna? Kako se zove Raževa sestra? Koju riječ Sheldon izgovara nakon šale ili podvale? Kako se zove test koji Leonard i Penny rade da bi ocijenili svoju vezu u 5. sezoni? Tko je koristio i potpisao salvetu koju Penny daje Sheldonu kao božićni poklon? Kako se zove Leonardova sjevernokorejska djevojka koja je deportirana prije početka serije? U Sheldonovoj i Amynoj igri tko pobjeđuje u Drugom svjetskom ratu ako su nosorozi kućni ljubimci? Koji je nadimak srednjovječnog muškarca iz strip radnje koji je poznat po odjeći koju nosi? U koju to pojavu promjene frekvencije valova se Sheldon maskirao?